Lijep pozdrav! U ovom videu rješavamo zadatak 17,4, logaritamska jednadžba. Vidite kako izgleda. Prije nego krenemo rješavati, samo da vidimo koliko je ovo logaritam x puta logaritam od x. Mogu li to zapisati kao logaritam od x na kvadrat? Odgovor je ne. Što je ovo logaritam od x na kvadrat? To bi bilo ovo, kad imam logaritam od x puta x. I sad je to logaritam od x puta x je x na kvadrat. Ovo ovdje je cijeli logaritam puta drugi logaritam, ja to mogu ovako zapisati, ili kako se to skraćenije piše u matematici, evo ovdje ću napisati da je to isto što i logaritam od x, ali na kvadrat tu. Evo, to sad znamo. Sad gledamo. Ovdje imamo nazivnik. Da bi se riješili nazivnika, ja mogu pomnožiti sve sa zajedničkima. To je 5 minus 4 logaritam x i puta 1 plus logaritam x. Kad ovaj ovdje izraz množim sa svim ovim, ova zagrada se krati s ovim i što ostane 1 puta 1 plus logaritam od x. Ja sam i trebao pisati ovu jedinicu. U principu ne, jer 1 puta nešto daje to nešto. Plus 4 puta. Da vidimo, ovo kad množim sa svim ovim, ovo i ovo se krati, ostane 4 što množi ova ovdje zagrada. Dakle, 4 što množi 5 minus 4 logaritam od x. Jednako je. Sad uz desnu stranu, vi često zaboravite pomnožiti, nemojte. 3 moramo pomnožiti i s ovim i sa ovim. Evo, to je tu. I sad, a kako ćemo ovo pomnožiti? 3 puta zagrada puta zagrada. Ja bih vam preporučio da trojku prepišete, znači 3 puta, otvorimo zagradu i sad prvo zagradu sa zagradom, svaki sa svakim. No da vidimo šta ćemo između ostalog dobiti. Pogledajte ovo, logaritam x puta logaritam x, dobit ćemo ovo. Znači minus 4 logaritam x puta logaritam x, dobit ćemo ovaj logaritam x, ali na kvadrat, ali tu je kvadrat. Pazite, da vas ne bi zbunili ti kvadrati to s logaritmima, možemo učiniti sljedeće. A to je, da, jednostavno logaritam od x nazovemo sa t. I onda će nam ova jednadžba malo jednostavnije izgledati, bit će preglednija. Pogledajmo. Evo, vidite kako ovo se jednostavnije izgleda. Znači 1 plus t plus 4 što množi 5 minus 4t jednako je 3 i imamo ove dvije zagrade. Osim toga sve mi je stalo u jedan red. Sad sami sve to izmnožite, sredite i dobijete kvadratnu jednadžbu. Krenimo i sve prebacimo lijevom. Ako ste sve ovo lijepo izmnožili, prebacili na istu stranu, dobijete ovaj izraz. 12t na kvadrat minus 18t plus 6 je 0. To je kvadratna jednadžba. Da bismo je pojednostavnili, vidimo da sve možemo dijeliti sa 6 i dobijemo ovaj pojednostavljen izraz. Kvadratna jednadžba ima parametar a je 2, b je minus 3, c je 1. Uvrstimo u izraza rješenja kvadratne jednadžbe i dobijemo prvo rješenje 1, a drugo 1/2. I, je li to to? Naravno da nije. To je tek t. A t je logaritam od x i sad moramo izračunati koliki je x. Pokazat ću vam na dva načina. Znači, logaritam od x je 1, to je, kao da mi ovdje piše logaritam od b po bazi a je x. Malo je zbunjujuće, ovdje je baza 10. Dakle, izraz logaritamski mogu prikazati u oblik potencije kako? X je baza na ovo. Dakle, x je 10 na prvu, što je 10. To je to. Drugi način je da i s lijeve i s desne strane dobijemo logaritam. Pazite, baza nam je 10. Ja uvijek svaki izraz mogu pomnožiti sa 1. A u prethodnom videu sam lijepo rekao, 1 mogu prikazati kao logaritam, ako želim logaritam po bazi 6, onda je to logaritam od 6 po bazi 6. Ja ovdje imam logaritme po bazi 10, dakle 1 je logaritam od 10 po bazi 10. S tim što bazu 10 naravno ne pišemo. Jednu polovinu možemo popeti tu, to vam je ovo pravilo, i dobijemo logaritam od x je logaritam od 10 na 1/2. I s lijeve i s desne imamo po jedan logaritam koji eliminiramo i dobijemo x je 10 na 1/2. 10 na 1/2 se može pisati kao korijen iz 10. Uvjeti. Dakle, nismo gotovi. Imamo dva potencijalna rješenja. x1 je 10, x2 je korijen iz 10. Prvo, od čega smo vadili logaritam? Od x-a. Dakle, x-evi moraju biti pozitivni. Uvjeti su zadovoljeni. Oba broja su pozitivni. Ali imamo još nešto. Mi ovdje imamo i nazivnik.
nazivnici nikako nisu smjeli biti 0. Dakle, možemo pojednostavniti, s obzirom da smo rekli da smo umjesto logaritama od x pisali t. Dakle, 5 minus 4t mora biti različito od 0 i odavde dobijete to sami, da x mora biti različito od 5/4. Pardon, ne x nego t, a nama t-ovi jesu izašli različito od toga. 1 i 1/2. Ovaj ovdje izraz, znači opet ću prisati preko t jer sam rekao da je logaritam xt. 1 plus t mora biti različito od 0, što znači da t mora biti različito od minus 1. I jesu. Nama su ova rješenja za t izašla različita. Dakle, to je u redu. Sve uvjete moguće smo provjerili. Možemo zaključiti da ova logaritamska jednadžba ima 2 rješenja, oba su ispravna i to je to. Nije vam najjasnije? Nema problema. Probajte samostalno riješiti zadatak 17,1. Ako ne ide, pogledajte kako ga je Ležajić riješio u domaćoj zadaći. U sljedećem videu probajte sami. Logaritam na kvadrat od x plus 2 logaritma od 0,1 x jednako 1. Riješite ovu kvadratnu jednadžbu. Ako ne ide, vidite kako sam ja to riješio. I hvala što ste gledali ovaj video.